Ustavni stručnjaci neki kažu da dolazi ustavne krize ukoliko oporba zatraži ocjenu ustavnosti, a tek kad se donese zakon, znači ćemo ući u izbornu godinu, a neće biti zakona donešenoga ukoliko ustavni sud kaže da nešto promijeni. Bojite se da moglo doći do ustavne krize? Mi se ne trebamo toga bojati. Toga se treba bojati Andrej Plenković. On je taj koji izaziva ustavnu krizu. On je taj koji je donio zakon, odnosno predlaže zakon, koji je izravno suprotan svemu što je rečeno u odluci Ustavnog suda. On donosi zakon koji je primjer gerrymanderinga. Ali super je to naša kolegica koja se inače bavi zapravo izbornim i pravom i izborima. Odlično je to jučer komentirala. Gerrymandering koji je napravio Andrej Plenković je ono specifični doprinos na globalnom nivou gerrymanderingu, jer ne ide u korist kao inače jedne cijele stranke pa da njima poboljša položaj, nego jedne frakcije unutar jedne stranke, što je osobit doprinos izbornim prijevarama na globalnoj razini, jer rijetko imamo prilike tako nešto vidjeti. Tako da, evo, ako ima još pitanja, da, ja evo mogu reći, mi ćemo sigurno tražiti i mišljenje Ustavnog suda tokom postupka, prije donošenja zakona, jer smatramo da će to prevenirati ustavnu krizu. Ali ako Ustavni sud ne reagira, tada jedini alat koji imamo još institucionalni je taj da tražimo ocjenu ustavnosti. I onda je loptica na Ustavnom sudu. A kako će Ustavni sud reći da je u redu, da imamo izbornu jedinicu od Kutine do Vira i Paga, kad je prethodno u odluci naveo kao primjer upravo takvu izbornu jedinicu da bi izazivala nepovjerenje građana i ne bi bila u skladu sa ustavnim pravima na jednakost glasa i pravo glasa i člankom 1 da vlast proizlazi iz naroda. Kako će reći da je to u redu, ja to ne razumijem. Jer su baš taj primjer naveli. A spomeni 12-icu, molim te, da imamo... Dobro, da, mislim, evo, možemo sad reći da je Zagreb došao na globalnu turističku mapu, jer se za, evo, 4 kune možete voziti kroz 3 izborne jedinice. Broj 12 ide točno, tramvaj 12 ide kroz 3 izborne jedinice, mogli bi to iskoristiti kao turističku atrakciju pa da nadoknadimo malo gubitke od ovog takozvane porezne reforme kojima se uzima lokalnoj samoupravi. Da. I mislim, ja bi vam još obratite i pažnju na izgled prve izborne jedinice i šta se promijenilo u prvoj izbornoj jedinici. Vi znate da je prva izborna jedinica uvijek bila najteža za HDZ. Ona je bila najteža zato što je njen najveći dio zapravo bio širi centar Zagreba, zapad Zagreba i zapravo dijelovi gdje HDZ ne prolazi, a sada ljevičarski dio, ali sada naravno je Andrej Plenković odlučio to neutralizirati sa područjem Velike Gorice i promijeniti ju na način koji dokazuje ono što smo govorili, a to je da je cijeli postupak arbitraran i da zapravo se svodi na to da ima prednost HDZ. Pa vama ništa nije. Molim? Pa vama ništa nije. Mogli su predložiti za Hrvatsku jednu izbornu jedinicu, 30 dodatnih mandata za pobjednika izbora i Velika Gorica bi bio sljedećih 100 godina. Neću dozvoliti. Čekajte, samo malo. A zašto nije HDZ to predložio? Zato što, velim, kao što sam rekla, ovaj gerrymandering je frakcijski gerrymandering.